da pohvalimo, ne znam, nebo, ti siguran sam da voliš da puštaš. Voliš više da puštaš ovaj stranu muziku ili domaću? Pa više volim, sad, na primjer, tech house neki najviše volim. Tu baš uživam, baš uživam tu. Jer to, na primjer, u Beogradu radim u tranzitu gde to vrtim i to mi je baš, uživam. Da.